Dobar dan svima. Nalazimo se danas u magičnoj Istri gdje smo cijenjenim kupcima i našim medijima prezentirali našu viziju održivosti. Naši kupci su imali mogućnosti isprobati široku paletu električnih vozila i ovim putem smo im također premijerno prikazali novi Q4 Sportback e-tron. Kao i kod ostatka Audijeve SUV game, Q4 se nudi u standardnoj i sportback izvedbi s kupeovskom linijom stražnjeg dijela korova. Osim izbora karoserije, kupci će moći birati između baterije od 52 ili 77 kWh s maksimalnim dosegom do 540 km. Najslabiji model ima stražnji pogon 125 kW, sljedeća stepenica je stražnji pogon i 150 kW snage, a najsnažniji model ponudi e-tron Q4 50 ima motor sprijeda i straga, znači quattro pogon i 220 kW snage. Audi Q4 koji se veličinom nalazi među Audi Q3 i Q5 modela, 4,6 metara, ima manji krug kretanja nego najmanje Audi model ponudi Audi A1. Iako je Q4 manji od Q5, u interijeru nudi više prostora zahvaljujući boljoj iskoristivosti koju omogućava MEB platforma iz grupacije. Interijer je po uzoru na ostale modele u gami, ali jedino Q4 ima ovu lebdeću konzolu u sredini i novi gotovo četvrtasti volan za koji u Audiju kažu. Upravljač je takav, ravan i sa gornje strane da bi se lakše vidio novi head-up display s segmentiranim prikazom. Novi head-up display pruža više informacije no ikad, a zahvaljujući augmented reality tehnologiji, navigacija je sada iscrtana na cesti. To jest, kada dođete do skretanja kroz vjetrobransko staklo, vidit ćete na cesti gdje je točno potrebno skrenuti. Audi je s Q4 nastavio širiti svoju ponudu potpuno električnih SUV-ova, no uskoro možemo očekivati i nove modele u gami. Krajem sljedeće godine očekujemo kao prvo facelift e-tron Quattra. Međutim, ono što je za nas bitnije, dolazi nam Q6 koji će biti nešto veći od Q4 i to će biti zanimljivo. Početna cijena za Q4 Sportback e-tron je 378 tisuća kuna. Naravno, kupci već sada mogu naručiti svoja vozila u našim ovlaštenim Audi salonima i naravno posjetiti naš konfigurator za više informacije.